Komentarac koji ćete sad gledati ispričat će vam priču o tome kako je nastao najduži line u ekstremnom rolanju u 2020. godini. Njega je izveo Sven Buršić. Moje ime je Leo Gamboc i ja sam snimio Svena, a da me netko tko nije upoznat s agresivnim rolanjem pita da mu objasnim kompleksnost i zahtjevnost ovog pothvata, rekao bi mu da se radi o miksu nekih od ovih jedinstvenih uspjeha. Fokus koji je Sven imao bio je kao onaj od Filipe Tita koji je prohodao po užetu između njujorških Twin Towersa. Trikove koje Sven ovdje izvodi, možemo reći da su bazični trikovi za naučiti, ali zamislite da Michael Jordan ili Magic Johnson gađaju slobodna bacaja 1000 puta za redom. Koliko puta bi trebali ponavljati tako što? Svaki puta kada Sven ne pogodi dobro rukohvat, može pasti na jaja ili na zube, ozlijediti koljeno, lakat i ne do bog glavu. Svaki put kad ne uspije, a bilo ih je mnogo, mora se vratiti na vrh po stepenicama, a umor svaki put kuca na vrata. Video uspješnog pothvata osvojio je drugo mjesto na natjecanju u iRoll New York. Natjecanje je otvoreno za sve rolere na svijetu, gdje su se najveće face ovog sporta prijavili sa njihovim najboljim trikovima. One Blade Magazine, jedan je od najutjecanijih časopisa u rollerbladingu, te je ovaj line usporedio sa Chris Haftejevim koji je 2008. odvozio najduži rail od čak 203 metra i sa Chris Farmerom koji je odvozio rail sa najviše kinkova iz 2007. Njih dvoje su legende sporta, baš kao Michael Jordan i Magic Johnson u košarci. Sven kaže da kad je vidio tu objavu od One Blade magazina, gdje se pronašao u istoj rečenici sa tim legendama, rekao da je bio sretan kao malo dijete. Chris Farmer mu je čak i osobno pokazao svoje priznanje na Instagramu. Što je trebalo, koliko je trajalo i kako je Sven uspio doći do svega navedenog, pogledajte u dokumentarcu koji slijedi. Ne, stani, nemoj sad nigdje. Šta ti prolazi kroz glavu? Ništa, sve da. Ha? Sada sam. Ne, snimak! Šta ti prolazi kroz glavu, stari? Samo da se uvijek, niš drugo. Samo to? A šta ova ljutnja? Ništa. Jebote, kako je teško ovo, šta je moguće da je toliko teško ovo? Super, teško je, okej. Šta nije fora, proces? Odličan. Šta nije fora? Traje 2 godine. Okej. Meni je baš jeben proces. Kako se sjećaš? Dobrijano, to je
Jedan, Ne, važan. treba mi fokus, ne nabrijanost kod tebe. Fokus, stari. Koji je ovo put po tebi da dolazimo? Ne znam. S tobom četvrti. Šta stavljaš? Skate stopper. Skate stopper? Ne, da se uspori, moram se usporiti. Je li to kao varanje ili je to legit? Pa nije varanje. Legit, a? I to te ne sjebe? Uspori. Da, ali tipo ono, kontrolirano. A da. To mi treba, to mi treba. To. Ah. Pička. Ajmo pizdu materinu. Laganica. To te ja pitam! To je to! Ja vjerujem da je to danas, znaš. A da. Jo. Idem napraviti to. Ja kažem ovako. Sad odmor 10-15 minuta. Možda 7-8, ovisno jer je hladno. I onda imaš još 3 pokušaja. I to je to za danas, stari. Nemaš snage za dalje. Ako uopće želiš to. Može. Ako ne idemo čas sada i sve okej. Neću ići, drugo ne sfuram danas. Ne, to je glupo, znači to nema smisla. Ima, hoću danas to napraviti, danas sam odlučio. Onda se fokusiraj, onda sad pusti sve što znaš i fokusiraj se. Samo imam volju uspjet, nisam toliko nabrijan. Nabrijan se kad radim nešto hardcore teško. Ovo je hardcore teško, ali nije teško. Mislim, nema ozljeda ovdje. Ovdje je sve više manje safety. Fulam, treba biti nabrijanost kad radiš nešto gdje se trebaš udariti, gdje ćeš se udariti, gdje je nešto... Ovo nije komplicirano, ovo je samo najteže što sam ikad probao. Ali nije komplicirano jer su relativno easy trikovi. Sve zajedno spojiti je teško. A zašto je teško se zajedno spojiti? Ne, to ne znam. Šta mi ti, kako to kameru imaš? Neki old school. Spreman sam! Dobar! Bravo! Idemo! Ajmo! Fali snage tu dole. Šteta. Ja snimam! Nije problem rail, problem je sletit i odskočit.
Okej. I tu ode snaga. I samo je tu problem, nema drugog problema. Uopće nije problem sfurat. Sfurao sam ih sve više puta. Uopće nisu railovi problem. Problem je sletit kako treba. U tvojoj glavi je izazov, hoće. Ne. Znači, koncentracija i umor nakon 4 raila je da si dovoljno snage i koncentracije da sletiš kako treba, da možeš odskočiti. Jer izazov je sletit treći dobro, da možeš četvrti skočiti kako treba. Nisu oni problem je sletit kako treba i odskočiti, to je problem. Jer ja držim balans. Napred, nazad, lijevo, desno, king, gore, dole i sleti tamo gdje treba. I to su puno kombinacija za napraviti. Jednostavno je nemoguće uvijek jednako lento. Treba se potrefiti da ovo napravim dobro, da tamo sletim kako treba i onda... Onaj prvi put sam sve napravio kako treba, samo vjetar gurna, jebi ga. Šta sad, ne mogu sad, mislim. Pičkajte to. Ako nisam sada, onda neću nikada. Ne, to nije istina. A znaš šta sam sve radio da napravim, znaš kako sam se koncentrirao doma i razmišljao o tome, ići sam išao spavat, znaš koliko rano, samo da danas to napravim. Sad sam došao gore i mozak je govorio, nemoj ići, umran si, pašćeš. Slomio si nogu 2 puta radi toga, nema smisla, nema snage, neš ga napraviti. Samo to, niš drugo mi niš, nisam mogao uopće skočiti, nisam mogao odvojiti, samo ko onaj put kad sam sjeo, kad si rekli idi još jednom, sam rekao ne mogu, samo mi je mozak rekao ne ide više. To je moguće da je toliko teško. Ako nisam sada, onda neću nikad.
čak nije ni jedan. Ajde, idemo, čao.